Govor američkog predsjednika na Markovu trgu i prije je njegova dolaska ocijenjen kao najvažniji dio dvodnevnog boravka u glavnom hrvatskom gradu. Prema službenim podacima, obraćanje Georgea Busha u povijesnom središtu Zagreba pratilo je 5.500 ljudi. Markov trg, Hrvatska, ali i regija u malom. Došao sam evo s Pelješca. Da. Iz Zagreba. Iz Mostara. Iz Opatije, Volosko, Rijeke, općina Križ. Upute sigurnosnih službi svi su poštovali. Sat i pol prije ceremonije stajalo se u redu i čekalo još jednu provjeru. Svaki je pokušaj improvizacije spriječen u začetku. Ok, gospodo, nema snimanja, kaže gospodo. Aha. Snimanje izvan sigurnosnih ograda koje su okruživale Markov trg, osiguranje ne brani. Američko je osiguranje stajalo i uz grički top koji je za sat i pol trebao značiti podne. Ulazak u kulu Lotoščak nemoguć. Mislim da je moralo baš tako biti kak i bilo je. Ustvrdio je to nakon završetka svečanosti izlaska iz sigurnosne zone jedan od onih koji su sve pratili uživo. Euforiju su nastavili iskazivati i oni iza njega. Joj, oduševljena sam. Prekrasno. Zadivljujuće. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država je toliko bio originalan da nam je bilo veselje po ovom divnom vremenu ga slušati. Bila sam na pozornici i bilo mi drago da sam imala čast slikat se rukovat sa gospodinom Bushom. Mislim da nam je to jako velika promocija. Velika stvar za ovako malu zemlju kao što je Hrvatska. Oni koji su uživo slušali i gledali američkog predsjednika za sebe kažu da su jedini doživjeli pravo ozračje na Markovu trgu. Ali za to je trebalo imati službenu pozivnicu. Grad nam je podijelio pozivnice, tako je bilo organizirano. Dobila sam ju od mojeg Došli smo preko Hrvatske seljačke stranke, obzirom smo aktivni članovi. Po nekom ključu, valjda. A koji je to ključ? Ba, simpatija prema Bushu. Prije simpatija prema HDZ-u, tvrdi već danima, hrvatska oporba će i saborski zastupnici, za razliku od vladajućih, nisu jutros pohitali u većem broju na Markov trg. Kažu da ste 20 dana prije ovdje napravili sabor HDZ-a i da ste zapravo pozivnice podijelili članstvo. Na Markovom trgu nema prosvjeda i ne bomo održavali HDZ-ove skupove i to su zločeste i pokušaj zločesti ovoga komentara. No o tome će se u Hrvatskoj još dugo nakon Buševa odlaska razglabati, uvjeren je Jarnjak koji je s Markova trga otišao dok su ondje bili još samo radnici koji mu vraćaju svakodnevni izgled. Nakon njih nastupa Zagrebačka čistoća, čije se metle nakon ovog velikog skupa sigurno neće istrošiti. Za događaj s 5.500 posjetitelja neuobičajeno uredno.